Evo ga, poštovani gledatelji, prije par dana sam otvorio jednu anketu u kojoj možete sudjelovati. Odete na zajednica, odnosno community, kliknete i otvorit će se jedna anketa. Piše, da li biste voljeli da je Robert Markovčić Moko naš novi predsjednik Republike. Možete anonimno sudjelovati u ovoj anketi i kliknete, jednostavno prijavite se putem e-maila i kliknete na neke od ovih ponuđenih rješenja.